Adrijan Štukar, Stipo Vukovac, Nikola Ljubičić, Dinko Ljubičić. ...26. obljetnica vojno-redarstvene operacije Bljesak. Došli smo još jednom odati počast hrvatskim herojima, našim braniteljima. Ovdje je 51 kocka vedrine u spomen onima koji su dali svoj život za hrvatsku slobodu početkom svibnja 1995. godine. Želim zahvaliti svima njima, njihovim suborcima, obiteljima poginulih branitelja, onima koji su ranjeni u ovoj operaciji. Želim zahvaliti potpredsjedniku vlade i ministru hrvatskih branitelja Tomu Medvedu, koji je i potaknuo da se ovdje u Okučanima napravi ovako doličan i lijep spomenik na spomen onih koji su dali svoj život za Hrvatsku. Naša je vlada, kao što znate, donijela jedinstveni zakon o hrvatskim braniteljima. Odlučili smo popuniti određene praznine koje su postojale, ispraviti određene stvari koje do tada nisu bile dobre. To činimo stoga što smo uvjereni da je Domovinski rat temelj Hrvatske države, da je sloboda koju su Hrvatima dali hrvatski branitelji najvažnija vrijednost koju moramo njegovati i čuvati te poštovati njihovu žrtvu. Stoga ćemo i u budućnosti učiniti sve za dignitet Domovinskog rata, za poštovanje hrvatskih branitelja i njihovih obitelji. Zahvaljujem svima koji su dali najviše za hrvatsku slobodu.